ono što tražimo je zapravo zaštita i valorizacija antifašističkih vrijednosti i simbola ovog grada koji se sustavno uništavaju već više od 25 godina. Je vam fali bivša država Jugoslavija? Pa kako da fali, kako da ne? Da branimo trg maršala Tita. Neka znade dušma gledi, da će kod nas novi grad. Ne dam, trg, kaj bom drugo? Koliko ti imaš godina? Ja, 22. Dobro, i znaš što je bilo za vrijeme Jugoslavije, Tita, kakva se situacija? Pa za vreme Tita je bilo puno bolje. Ne mogu nam bome ništa, ni oluja, niti kiša. Fali Jugoslavija! Kako da ne?